Dakle, teoretski uvijek postoji ta mogućnost, međutim, sve ovisi o tome možemo li mi u tom nekom zadanom periodu izglasati sve ono što je nužno potrebno i možemo li mi, ono kao što je rekao i potpredsjednik vlade Oleg Butković, možemo li ispuniti sve parametre što se tiče produžavanja mjera. Dakle, to nam je izuzetno važno, da se produže mjere vezane za gospodarstvo, mislim da je to jako, jako bitno, dakle, ali moguće, sve je moguće, na kraju krajeva svima nam to odgovara, tako da neću reći da nije. Dakle, mi kad smo i na koalicijskom sastanku razgovarali, nismo razgovarali o konkretnom datumu 22.3., nego smo razgovarali o tome da se to može učiniti praktički tjedan dana ranije. Tako da, ne bi me iznenadilo da se to dogodi, ali na kraju krajeva, što bi tu bilo i loše. Tako da, oporba je tražila da u izbori budu što prije, većina medija se slaže da je ovo dobar tajming, ja se isto slažem da je dobar tajming, a sad hoće li oni biti 15. ili 22.3., to je sad stvar na vladi, konkretno baš na vladi, mi kao partneri smo dali podršku za oba termina, dakle i 15. i 22. Jedini razlog zašto se to možda hoće dogoditi ili se neće dogoditi, ovisno hoćemo li sve stići izglasati kako bi vlada mogla funkcionirati i nakon što se Sabor sam raspusti. Kažem, puno toga ovisi o tome da li će sve biti spremno u smislu administrativnih i birokratskih procedura vezanih uz produženje mjera za plin. A vi ste se dogovorili s HDZ-om, imamo neke prepoznanica. Ne, mi se nismo još ništa dogovorili sa HDZ-om, mi smo se samo dogovorili da postoji volja s obje strane da se zajednički izađe na izbore. Čuli ste premijera, dakle on želi da sa svim koalicijskim partnerima s kojim je sjedio za stolom posljednje 4 godine, s kojima smo ostvarili određena dobra postignuća, pogotovo u gospodarstvu, da dalje nastavimo suradnju. Dakle, i mi isto tako smatramo da je najbolje za Hrvatsku da vladajuća, nova vladajuća većina bude sastavljena od demokršćana, liberala i nacionalnih manjina. Mislimo da je to jedna, onako rekao bih, dobra proeuropska vlada. Vidjeli smo u kojem smjeru je ona išla kad gledamo globalne stvari, a isto tako i mi kao liberali smo zadovoljni u kojem smjeru se razvijala hrvatska ekonomija, odnosno gospodarstvo. Dakle, bazirala se na smanjenju porezne presije i to je nešto što je jako važno za nas liberale. Dakle, da težimo prema skidanju poreza, a ne prema dizanju poreza. Dobro, točno sta koalicija u pitanju, ja da vi očekujete da HSLS ide sa HDZ-om? Pa mi, to nije tajna, dakle HSLS je napravio istraživanja koja pokazuju da mi prolazimo i samostalno u drugoj izbornoj jedinici. Na kraju krajeva ne treba neki veliki zaključak, dovoljno je pogledati rezultate sa zadnjih lokalnih izbora gdje u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji smo osvojili preko 20% glasova, u gradu Bjelovaru preko 40%, dakle tu je naša najjača baza, mi smo tu jači iskreno i od HDZ-a, tako da što se toga tiče, druga izborna jedinica je sastavljena od istočnih dijelova grada Zagreba i Bjelovarsko-bilogorske županije. Naravno da tu imamo mogućnost i samog prolaska praga. Međutim, ja osobno smatram, a i to je vidljivo sad i kod lijeve koalicije, da su i oni shvatili da će ove izbore odlučiti taktičko slaganje i točkaste koalicije po izbornim jedinicama, upravo zbog načina Dontovog načina izbora zastupnika u Hrvatski sabor. Onaj ko osvoji jedan mandat više i bude prva lista dobija praktički, to jest jedan glas više i bude prva lista, praktički dobija jedan mandat više. Ako se sjećate na posljednjim izborima, to je bilo veliko iznenađenje jer su svi mediji prezentirali kao da je Hrvatska jedna izborna jedinica i prikazivali su ankete kao da je Hrvatska jedna izborna jedinica i onda ih je šokiralo što je HDZ, zahvaljujući i naša koalicija, zahvaljujući upravo takvom izboru glasova u Hrvatskom saboru, smo osvojili, ja mislim, 6 ili 9 mandata više samo zbog Donta. Tako da tu će biti bitka praktički za svaki glas. Što mi kao HSLS, što je naš strateški cilj, uz onih 5 politika novih koje ćemo predstaviti uskoro javnosti i našim partnerima, naravno da je naš cilj osvojiti i klub zastupnika u Hrvatskom saboru, on nam je jedina garancija da te naše politike možemo i realizirati. To konkretno znači, dakle, 2 saborska zastupnika i mi smo do sad imali dobru suradnju sa zastupnikom Bilekom. Evo, to je ono što nas zanima u tom smislu, jer saborski zastupnici su vam, nažalost, jedini ili na sreću, jedini pravni mehanizam i da vi možete ostvariti ono što vi želite na hrvatskoj političkoj sceni. Dakle, vladajuća većina će opet biti tanka, to se svi slažemo i vidimo kako to, na koji način se ovoga, rekao bih, konstelacija uvjeta poslaguje. Tako da ja i dalje mislim da će 2 ruke, liberalne ruke u vladajućoj većini biti izuzetno važne za bilo kakvu politiku u Hrvatskoj. To znači da
znači da u drugo idete samostalno? Pa to ćemo vidjeti. Dakle, mislim, gledajte, nas očekuju razgovori sa koalicijskim partnerom. Oni neće sigurno biti lagani. Uvijek su tu, rekao bih, sa suprotstavljenih strana se gleda na tu poziciju. Ono što nas zanima, da imamo ovo što imamo danas. Dakle, da imamo mogućnost realizacije 5 konkretnih politika koje su osnovane na nekakvim liberalnim temeljima, a da te politike možemo realizirati, trebaju nam barem 2 mandata u Hrvatskom saboru. Dakle, s 2 mandata u Hrvatskom saboru i nezavisnim zastupnikom Bilekom, s kojim imam odličnu suradnju, a koji će, ima velike vjerojatnosti da će ponoviti izborni mandat, dakle, mi imamo klub liberala u Hrvatskom saboru i mogućnost ispunjavanja naših politika. Evo, to je nekakav strategija HSLS-a, nadam se da će naši partneri to razumjeti i da ćemo se oko toga moći dogovoriti.